Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti televizije Dalmacija. Cijela se Hrvatska zacrvenila na novoj karti raširenosti koronavirusa koju je Evropski centar za prevenciju i kontrolu bolesti objavio danas. U zemlji je u posljednja 24 sata zabilježen 941 novi slučaj zaraze koronavirusom, a nažalost umrlo je 10 osoba, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj aktivnih slučajeva COVID-19 u Hrvatskoj danas iznosi ukupno 5335. Među njima su 554 pacijenta na bolničkom liječenju, od kojih je na respiratoru 58 COVID pacijenata. U samoizolaciji je trenutno 10644 osobe. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 1356 obrađenih testova, danas su 172 novo oboljele osobe s područja županije pozitivne na COVID-infekciju. Najviše ih je u Splitu 50. Od ukupnog broja novo oboljelih 89 osoba su kontakti ranije zaraženih, dok se ostale epidemiološki obrađuju. Ukupno 1239 građana nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju je 105 COVID pozitivnih pacijenata u KBC u Split, od kojih se 21 nalazi na respiratoru. Prema izvješću Kliničkog bolničkog centra u Splitu, u protekla 24 sata preminule su 4 osobe, 3 ženske u dobi od 93, 87 i 79 godina, te jedna muška osoba u starosti od 78 godina. Sve su osobe uz brojne komorbiditete bile pozitivne i na COVID infekciju. Zbog ugovora o zakupu parkirališta na Gripama, dogradonačelnik Bojan Ivošević ide na DORH s dokumentacijom. Oni će utvrditi o kakvom se dijelu, odnosno nedjelu, radi i ovisno o tome će podnijeti prijavu. Rezime je to drame koja se sinoć odvijala na Gripama, zbog koje je intervenirala i policija. U Banovini su jutro sazvali konferenciju za novinare. Ugovori crno na bijelo, ali i grafički prikazi parkinga, javne ustanove, športski objekti dočekali su novinare na stolu prilikom dolaska u Splitsku gradsku upravu pred početak preskonferencije, na kojoj su splitski gradonačelnik Ivica Puljak i njegov zamjenik Bojan Ivošević odlučili završiti sagu o spornom parkingu na Gripama. Kad smo se kandidirali na izborima, obećali smo završiti eru Keruma i HDZ-a. Ta era je i simbolički završena na izborima kad su im građani okrenuli palac dolje, a izabrali nas da vodimo grad na potpuno drugačijim principima. U ovih 100 dana od kada obnašamo vlast nismo javnost opterećivali mnogobrojnim kosturima iz ormara koje smo pronašli, da ne bi izgledala kako tražimo izliku za ako stvari krenu po zlu i da ako ne realiziramo ono što smo zacrtali. Umjesto toga smo se uhvatili u koštac neredom i odlučniji nego ikad, bez obzira na posljedice, krenuli i u praksi uvoditi red, čistiti nered, kako bi zaista završila era Keruma i HDZ-a u Splitu. Puno je priča ovih dana bilo o javno ustanovi športski objekti. Ne laje pas radi sela. Stvar je uvijek u novcu i interesima koji nisu javni interesi. Utvrdili smo da je nelegalno uzurpirana javna površina. Jučer smo tu javnu površinu vratili građanima Splita, nažalost, uz intervenciju policije. Radi svega toga ću pokrenuti hitan postupak utvrđivanja odgovornosti ravnatelja javne ustanove športski objekti. Riječ je o ustanovi koju financiraju svi građani grada Splita, u kojoj postoje ozbiljne sumnje ne samo radi parkinga, nego i radi zapošljavanja stranačkih kolega, rodbine i prijatelja. Kao što ste već upoznati, jučer je dio parkirališta na Gripama, koji je dio nerazvrstane ceste Osječka ulica, također jednim dijelom i nerazvrstane ceste Vukovarska ulica, oslobođen od, ja bih to rekao, protupravne okupacije jednog privatnika na temelju jednog ugovora koje je javna ustanova športski objekti potpisala s istim. Već na samom početku mandata dočekao nas je taj ugovor koji je po svim parametrima loš za javnu ustanovu, loš za grad Split, i donosi veliku zaradu nekome u privatne džepove, a građanima donosi skoro ništa. Radi se o ugovoru kojim je prethodna vlast dala koncesiju nad spomenutim parkingom na 5 godina, tvrtki koja je povezana s HDZ-om i Kerumovim HGS-om, kako oni tvrde. Krenuli smo se baviti tim ugovorom, kao što vidite nismo preko noći ništa napravili, već smo češljali dokumentaciju gdje smo uočili nekakve nelogičnosti. Prva nelogičnost bila je preko noći rast kvadrature parkirališta kad se prelazilo s jednog na drugi ugovor, gdje je sa 1444 metra narasla na 1600 i nešto, objašnjenje da raste 5% i da su se tako uspjeli dogovoriti.
U tom trenutku primijetio sam nešto čudno, jer parking je parking, on ima svoju kvadraturu, on se nije mijenjao i nije mi bilo jasno kako parking može narasti. Uzeli smo ovlaštenu firmu da napravi izmjeru, napravila izmjeru prvo ovoga našega dijela, kasnije je napravljen cijeli parking. Ustanovljeno je da 602 metra kvadratna nerazvrstane ceste Osječka ulica i Vukovarska ulica, kojim ni u ludilu ne upravlja javna ustanova športski objekt jer ne može, jer je to cesta, je dano u grafičkom prikazu, isključivo u grafičkom prikazu navedenog ugovora. Konačna izmjera cijelog parkirališta, brojeći gradski dio koja su gospoda koristila, onaj ostatak parkinga kao i onaj cestu prema maloj dvorani Gripe koja je također ima obilježena parkirna mjesta, je 3534 metra kvadratna. Znači da ponovim, 3534 metra kvadratna je ukupni iznos površine parkirališta na Gripama s gradskim dijelom i sa ovom drugom česticom na koju su oni smatrali da imaju pravo dati ugovor o najmu. Kako bi ispravili pogrešno, Puljak i Ivošević morali su pronaći odstupanja, što se dogodilo prije dva dana. Jučer je na terenu u 8 ujutro, jedna vaša kolegica je tome i prisustvovala, vidjela rađena izmjera toga, povučena je, ja moram reći, crta razgraničenja te dvije parcele, a u oko dva sata je nakon mog naloga je postupio komunalni redar na terenu, utvrdio tu izmjeru, utvrdio nelegalne stupiće i dao nalog cestaru za uklanjanje. Naš koncesionar oko tih dva sata nam je odgovorio da najbrže što se mogu organizirati s obzirom na tekuće poslove koje imaju diljem Splita i šire, jer oni rade i kao privatna tvrtka su, ne rade samo za grad Split, najbrže što su se mogli organizirati je 20 sati 30 minuta. Da su oni mogli u 3:30, mi bi bili jučer u 3:30 popodne, da su mogli u 4:00, da su mogli u 8:00 u ponoć, u 3:00 ujutro ili sutra u 7:00 ujutro, mi bi došli. Jer bez odgode smo odlučili uvesti red, spriječiti korištenje površina koje se nema pravo i omogućiti građanima parkiranje bez da novac ide u džepove gdje ne bi trebao ići. Jedan Spličanin ipak ima drugačiju priču, tvrdeći da je on očevidac. Ko je čovjek radio već koliko 30 godina radi, znači da nije on tu napravio ništa loše. On plaća koncesiju normalno, uredno sve plaća, ne vidim razloga da su sve onako 30 godina došli na neku granu da bi trebalo po parkinga ukinuti. Sotin, kako oni navode, koliko se ima čut dole iz Banovine po priči sa vijesti novina i tako, da se vodi dio ceste ovdje. Da je tu dio ceste. Pa dio ceste, ako je dio ceste, na dio ceste 30 godina. Znači u 30 godina neko nije radio svoj posao. Ali to oni sada pokušavaju ispraviti? Da, onda se to ispravi drugačije. Onda se ne dolazi ko lopovi na večer u 22 sata, zna se ko noću radi. Da ja ne bi naglašava ko noću radi, a vrlo dobro znam. Samo tada su radnici mogli obaviti ovaj posao? Molim? Samo tada su radnici mogli obaviti ovaj posao, zašto? Tako su rekli u Banovini. Ne, to je laž. Ja sam jučer bio cijeli dan ovdje i moje auto osobno bilo je ovdje tu parkirano. Cijeli dan kad sam se ja makao, oni su to napravili. I to je to. Znači vi tvrdite da su oni stajali negdje sa strane i čekali točno, dok se ne pomaknu automobili? Točno je, dok se maknu auta i uvotili su u 10 sati i najveće je to raditi. I vlasnik koncesionar je zva policiju. Nisu zvali oni, nego je on zva. To je prava istina. Čini se da su i mišljenja građana podijeljena. Drugi Spličanin slaže se sa postupcima nove splitske vlasti. Pravo stanje se vratilo kako je bilo nekada, nije se ništa drugo promijenilo. Znači, slažete se s ovim? Nije se možda trebalo noć čekati tako, ali ne bi onda Indeks imao šta raditi. Ne bi mogao snimati, ne bi se mogao javljati. Kako druge televizije nisu ništa objavile. A drugo nema, treba riješiti pitanje ovoga, bez daljnjega. Znači vi se slažete s ovim postupkom? Postupak. Kao u duhu zakona, uvijek je postupak dobar. I tako da je. Bilo kako bilo, splitski dogradonačelnik Bojan Ivošević dokumentaciju je odnio na DORH. U predstojećem operativnom razdoblju od 2021. do 2027. godine Hrvatska će na raspolaganju iz europskih fondova imati više od 24 milijarde eura bespovratnih sredstava. Razlog je to zbog kojeg su u Hrvatskoj gospodarskoj komori, Županijskoj komori Split, održali dvodnevnu konferenciju za gospodarstvenike kako bi se što bolje pripremili za povlačenje europskog novca.
Radionica o pripremi i prijavi EU projekata za poduzetnike na području Splitsko-dalmatinske županije, koji su članovi Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Split, traje dva dana. Pa ova radionica koja se zove priprema i provedba EU projekata je namijenjena isključivo poduzetnicima i najvažnije poduzetnicima. Zašto je danas važna? Zato što ste vjerojatno i svi svjedoci toga da Hrvatska u narednih 8 do 9 godina ima na raspolaganju skoro 24 milijarde eura EU sredstava. Mislim da je ova radionica sad važna upravo zbog toga da naše poduzetnike sad informiramo i pripremimo da u povlačenju tih novaca budu što efikasniji. Znači, ovo je vrlo praktična radionica. Znači, mi ovdje upoznajemo ljude kako kvalitetno i pravilno pripremiti projekat i ono što je još jako važno, kako ga dobro provesti da nema korekcija. I mislim da je to danas nešto što je svakoj firmi koja se bavi biznisom bitno i važno, da upravo ovi natječaji prvi koji čiče, očekuje se već krajem godine, budu što pripremljeniji i što spremniji za tu provedbu. Naravno, neki će angažirati konzultante, ali ova radionica će im pomoći u tom da znaju koje konzultante trebaju angažirati i kako razgovarati s njima da bi taj cijeli proces bio što efikasniji. Doista je zanimljivo i to nam je najvažnije što se pokazalo da upravo u ovom trenutku da naši županijski poduzetnici i gospodarstvenici su prepoznali edukacije vezano za europske fondove. Naime, svima nam je poznato da u dogledno razdoblje do 2027. godine imamo na raspolaganju 24 milijarde eura za razne potpore Europske unije. Naši poduzetnici su, u dva dana smo primili preko 57 prijava naših poduzetnika. Naravno i putem medija smo morali obavještavati da smo stopirali prijave zbog epidemioloških razloga. To pokazuje koliko je naš dalmatinski čovjek, dalmatinski poduzetnik uisto jedan žilavi čovjek, žilavi poduzetnik koji prepoznaje u najtežim trenucima, i u jeku turističke sezone, kao što bi rekli, da se mora razmišljati dalje i za nekakve nove projekte koji će doći za koju godinu dana na tržište. Poduzetnici s područja Splitsko-dalmatinske županije imat će priliku pripremiti se i informirati o mogućnostima dobivanja državnih potpora, osobito bespovratnih sredstava iz EU fondova, koji su posebno privlačni brojnim gospodarstvenicima. Mi smo firma koja proizvodi i prodaje na europskom i svjetskom tržištu rezervne dijelove za brodsku i kruzersku industriju. Najviše smo orijentirani, 90% naših prihoda ide prema kruz industriji. Znači, Amerika je prepoznala naše proizvode prije svega kao jednu veliku kvalitetu, morala bih istaknuti. Ovim putem također pozdravljam edukacije koje organizira Hrvatska gospodarska komora, koja je jako poučna, volila bi samo da bude eventualno još iduće godine, ne samo radi mene, nego ostali koji nisu uspjeli se prijaviti na ovu edukaciju, kako bi se šta više poduzetnika moglo prijaviti na potpore. Ja se nadam također da će se šta više potpora biti ovi puta usmjereno baš prema proizvođačkoj industriji. Također bih htjela istaknuti da bude šta više, znači, malih potpora. Priznaje velike potpore, ali što se tiče inovativnosti, što se tiče edukacija naših djelatnika, jer svi znamo da tehnologija ide naprijed, uređaji se moraju kupiti, ali isto tako mi moramo educirati naše djelatnike koji bi trebali ići vani, znači na edukaciju, jer to su svi strojevi i uređaji koji su kupljeni vani. Također moramo se mi kao biznis vani prezentirati u Europskoj uniji, ne samo mi, nego i svi ostali unutar Republike Hrvatske, što se tiče naših proizvoda. Također to iziskuje jedan veći trošak koji bi bio odličan kada bi mi uzimali ove manje potpore vezane za potpore iz Europske unije. Nije prva edukacija, već kontinuirano ulažemo u kvalitetu kadra, prvenstveno u dijelu EU fondova koje smatramo iznimno bitnima, osobito u kontekstu nacionalnog programa za oporavak i otpornost koji nam slijedi. Želimo biti spremni, projekti su idejno već pripremljeni. Danas ćemo ovdje raditi i dobiti nekakve dodatne znanja u smislu kako to još bolje prezentirati, formatirati, plasirati u onom trenutku kad bude potrebno, odnosno kad se otvore fondovi i kad krene cjelokupni proces. Evo i koja su očekivanja poduzetnika od radionica koje im je omogućila Hrvatska gospodarska komora. Očekujemo je od edukacije, znači da šta više, šta pobliže nam objasne na koji način i kako se približiti potporama EU fondova.
Upravo će se na ovaj način tvrtke, odnosno poduzetnici, pripremiti za predstojeće operativno razdoblje 2021-2027, u kojem će Hrvatska imati na raspolaganju preko 24 milijarde eura bespovratnih sredstava. Početak nove školske godine znači i mogućnost upisa u programe Centra za izvrsnost Splitsko-dalmatinske županije. Učenici od 5. razreda osnovne do 3. razreda srednje škole ove godine uz standardnih 5 programa mogu se prijaviti i za novi program multimedije i jezika, a prijave traju do 10. rujna. Na Mladima svijet ostaje, a to mišlju se vode i u Centru za izvrsnost Splitsko-dalmatinske županije, gdje su i ove godine pripremili 6 programa kako bi promicali obrazovanje potencijalno darovitih učenika u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Brojni izvrsni učenici, pod palicom odličnih mentora, imat će priliku i ove godine usvajati nova znanja i razvijati svoju kreativnost i potencijal. Ono što je sada aktualno, to su nam prijave za programe matematike, informatike, novih tehnologija i prirodoslovlja. Prijave inače idu preko škola, znači djeca se prijavljuju u školama zajedno sa svojim nastavnicima, biraju programe i tako to, a onda nakon petka pripremaju se liste i pripremaju se testiranja koje će i ove godine biti online zbog prvo tehničkih prednosti koje pruža takav oblik, a isto tako moramo razmišljati o uštedi obzirom da nam dolaze djeca iz cijele županije, a organizirani prijevoz radimo, tako da nam je puno učinkovitije organizirati na ovakav način. Jedna od novosti je i ta kako je pored postojećih 5 centara izvrsnosti matematike, prirodoslovlja, novih tehnologija, informatike, baštine i poduzetništva pokrenut novi centar izvrsnosti multimedije i jezika. Svi ovi navedeni programi su od 6. osnovne do 4. razreda srednje škole. Ove godine smo inače već proveli testiranje svih učenika 4. razreda koji su sada petaši u ovoj školskoj godini. Obavili smo testiranje 3.500 učenika, rezultate obradili, jedan za nas vrlo zahtjevan projekt, ali obzirom da je izazov i da sebi dižemo ljestvicu svake godine sve više i više, to nam je bio jedan veliki izazov, a obzirom i na suradnju sa Nacionalnim centrom za vanjsko vrednovanje obrazovanja s kojim smo ovaj projekt praktički proveli u suradnji. Ove godine smo uspostavili taj program multimedije jezika jer u školama se događa u toku školske godine puno lijepih stvari. Od školskih uspjeha, natjecanja, rezultata, nekih zanimljivih priča, sportskih uspjeha, uspjeha samih škola u smislu projekata. I jednostavno neke takve vijesti, takve dobre stvari nekad ostanu samo u okvirima razreda, odnosno učionica. Naša je želja uspostaviti kanal u kojem će i šira javnost na području Splitsko-dalmatinske županije RH te dobre primjere koje se događaju u školama jednostavno dobiti informaciju i znati i pročitati takvu dobru vijest i eventualno prenijeti u drugim medijima. Cilj ovog programa je okupiti motiviranu i potencijalno darovitu djecu te im pružiti mogućnost da razvijaju svoje mogućnosti i znanje. I ono što mi radimo na području Splitsko-dalmatinske županije je, mogu reći, projekt u kojem želimo da model, odnosno da ta podrška darovitim učenicima i oni koji mogu bude više postane sustavna, da su uključeni i nastavnici i roditelji, naravno sam sustav u smislu kreiranja programa, praćenja podrške djeci koja mogu više. Jer ako date djetetu izazov koji je iznad njegovih sposobnosti, on će se truditi taj izazov, odnosno problem, riješiti. Prošle godine programi su bili prilagođeni epidemiološkim mjerama, a ove godine je situacija povoljnija. Prošla godina je bila djelomično online. 65% programa smo obavili uživo i moram reći da nastava uživo je jednostavno onaj oblik prvenstveno na koji smo mi navikli s jedne strane, a s druge strane puno kvalitetnija je i razno razni vještine i kompetencije djece se razvijaju u nastavi uživo za razliku u nastavi online. I druženje, i komunikacija, i timski rad i tako dalje. Ovu godinu očekujem da će puno više, odnosno da neće dolaziti do ovoga prekida i prelaska na online model, jer jednostavno moramo se naučiti nositi sa izazovima današnjice. Od ove godine, odnosno prošlih godina je to pandemija koronavirusom, ko zna što nas čeka u budućnosti, jednostavno to su izazovi s kojima trebamo naučiti živjeti. Ravnatelj Zelić ističe kako su zadovoljni pristiglim prijavama i zainteresiranošću djece. U prošloj školskoj godini u ova 4 programa smo imali ukupno 400 djece,
a u programu baštine i poduzetništva još nekih dodatnih 1500, znači 1900 u prošloj školskoj godini. Uvođenjem ovog programa koji je vezan za multimedije i jezike, očekujemo da će nam broj biti negdje oko 2500 djece uključenih u program. Prijave za spomenute programe traju do petka 10. rujna, a sve dodatne informacije o programima i aktivnostima dostupne su na web stranici Centra izvrsnosti. Split Film Festival jedan je od najstarijih filmskih i videofestivala u Hrvatskoj. Okosnicu festivala i ove godine čini međunarodna konkurencija dugometražnih i kratkometražnih filmova koji će se prvi put prikazati u Hrvatskoj od 16. do 21. rujna. Splitski filmski festival ove godine proslavit će 25. godišnjicu svoga postojanja, a tijekom festivala predstavit će kratkometražne i dugometražne filmove u hibridnom obliku. Festival se otvara 15. rujna u kinu Karaman filmom splitskog autora Bruna Pavića, nulti krajolik, koji će ujedno biti jedina filmska projekcija u kinu na ovom festivalu. Otvaramo festival sa jednim splitskim filmom redatelja Bruna Pavića. Film se zove Nulti krajolik, jedan dokumentarni, onako eksperimentalni film o ekološkim katastrofama koje se događaju oko Splita zadnjih, ne znam, 20-25 godina. Kako idemo online ove godine, odlučili smo se za jedan malo jači program. Dakle, imamo 8 filmova u konkurenciji dugometražnog, nekih 33 filmova u konkurenciji kratkog metra i dosta bogat paralelni program dugometražnih filmova. I hrvatski program također. Nakon dvije godine opet imamo porast broja zaraženih, opet imamo restrikcije, opet je u kinima, ne znam, 25-30% imate mjesta. Tako onda je ostalo samo da napravimo otvaranje, što je kolega rekao, Karamana, a ostalo je online. Hrvatski film nije zaboravljen. Uz već spomenuti dugometražni film na otvaranju, u programu hrvatskog filma još je 8 kratkih filmova hrvatskih autora. Svi hrvatski filmovi konkuriraju za filmsku nagradu Ivan Martinac. Najprije imamo konkurenciju kratkog filma međunarodnu. Tu su ušla, koliko sjećam, 2 hrvatska filma, a imamo posebni segment hrvatskog filma, to je ovaj dugometražni Pavićev i još 6-7 kratkih filmova koji nisu bili prikazani u Splitu. Treba kazati da sve prikazani filmovi na festivalu su uglavnom moraju biti hrvatske premijere. S obzirom na epidemiološke mjere u svijetu proteklih godinu dana, oni su ipak zadovoljni s programom koji će se prikazati ove godine u Splitu. S obzirom na sve ove mjere što se tiče COVID-a i svega, kao i prošle godine, bile su neke poteškoće. Očekivali smo ove godine da će možda broj prijavljenih filmova biti manji, ali to nije bio slučaj, znači ljudi su ipak radili s obzirom na cijelu situaciju u svijetu. Tako da smo zadovoljni s tim i možda je dobro napomenuti da se rodio jedan takozvani novi stil filma, to je taj COVID film koji se radi u smanjenim uvjetima, možda od doma i tako slično. Tako da imaju priliku pogledati i nešto tako. Filmovi u programu bit će dostupni online tijekom cijelog festivala, te nakon kupnje ulaznice moći će se pogledati više puta. Svi kratki filmovi i hrvatski program je besplatan, dugometražni filmovi se plaćaju po cijeni od 3,5 eura ili nekih koliko, 25-6 kuna. Dakle, treba se napraviti koristični račun na stranici na portalu festivala ondemand.splitfilmfestival.hr i ništa, samo upišete broj kartice i dođe vam na mail potvrda račun i imate pravo gledati filmove kad želite u toku trajanja festivala. Splitski filmski festival već četvrt stoljeća promovira radove nastale u otklonu od vladajućih kanona filmske i videoprodukcije. Ove godine u posebnom programu prisjetit će se alternativaca koji su zadužili festival. Ove godine smo stavili 3 alternativca pokojna koje sam ja sve znao. Ukazali smo bili prijatelji Martinca, Gotovca i Galete. Galeta je zadnji napustio nas, a svi su na neki način radili filmove koji su izvan mainstreama, koji su na neki način istraživački, neću kazati eksperimentalni, ali su sasvim drukčiji, pa sad zgodno vidjeti kako to stoji uz ove filmove koje danas imamo.
Osim svjetske i domaće produkcije, publika festival pamti i po nizu radionica, predavanja i prezentacija vodećih stručnjaka. Ove godine održat će videokonferenciju na temu budućnost pokretnih slika. Festival svake godine tretira neku temu koja je zanimljiva ne samo za film, nego i društvo u globalu. Tako smo imali samovažnost, pa onda nadzor i tako dalje, i to su vrlo jako bili pokriveni segmenti. A ove godine, s obzirom na ovo sve što se događa, ćemo pokušati, ja mislim da ćemo uspjeti napraviti jednu videokonferenciju sa nekim relevantnim osobama iz svijeta filma. Svi detalji o programu nalaze se na web stranici Splitskog filmskog festivala. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!